je li hrvatski visoko obrazovani znanstveni sustav dobar, kakav bi on trebao biti, a zašto nije onakav kakav bi trebao biti u ovom trenutku? Pa jesmo li pali na šangajskoj listi, ako se ne varam? Na Šangajskoj smo pali za 200 mjesta. Ja uspoređujem Vakušića i Borasa. Borasa bi već razapeli da mu se to dogodilo u mandatu. Kako je visoko obrazovanje u Hrvatskoj? Kakva je znanost? Je li mladima bolje otići studirati u inozemstvo ili nastaviti školovanje kući? Čega nedostaje domaćim sveučilištima? Kadra, novca ili samo malo bolje organizacije? Odgovore nam daju dekan fakulteta elektrotehnike i računarstva Vedran Bilas i dekan pravnog fakulteta Ivan Koprić, koji se ujedno kandidirao za novog rektora Zagrebačkog sveučilišta. Mi smo izabrali vas dvojicu zato što imate ne samo zbog ove kandidature, nego i zbog onih rezultata koje stvarite. FER je godinama, već smo i u prvoj sezoni probno i pričali o tome da je FER najpoželjniji, jedan od najpoželjnijih fakulteta i to uspijevate držati godinama, a pravni fakultet je povećao broj upisanih studenata zadnjih godina. Znači, uspjeli ste privući više studenata nego inače. Znači, vi uspijevate držati tu formulu, pa nas zanima u stvari gdje zapinje eventualno u cijelom sustavu, što bi moglo bolje i htjeli bi čuti od vas što treba općenito promijeniti u tom visokom školovanju da bi eventualno došli strani studenti kod nas, a da bi naši manji išli van. Vedran. Hvala na pozivu. Pa da krenemo od ove zadnje rečenice. Nisam siguran da mi trebamo raditi na tome da bi naši studenti ili mladi stručnjaci trebali manje ići van, ali sigurno trebamo raditi na tome da više studenata i mladih stručnjaka dolazi u Hrvatsku. Naime, prilike za Hrvatsku su se i za naše građane, pa tako i za potencijalne studente ili studente otvorile ulaskom u Europsku uniju i svim programima koji nam stoje na raspolaganju. To su izuzetno vrijedni programi mobilnosti koji omogućuju mladim ljudima da stječu i nova znanja, ali upoznaju nove kulture i u krajnjoj liniji da procjene koliko je kvalitetan život u Hrvatskoj i na koji način oni mogu svoju budućnost vezati u Hrvatsku. Ali s druge strane, da bismo u punini ispunili ta očekivanja ili mogućnosti koje nam pruža članstvo u Europskoj uniji, trebamo biti interesantni i onim drugima, kao što su neki drugi interesantni našim studentima. To je dosta složena tema. Ona je jednim dijelom poslovna, jer treba razraditi poslovne modele koje možda mi nismo prije radili. Jednim dijelom je i društveno poslovna. Hrvatska se ne predstavlja dovoljno intenzivno kao zemlja u koju se dolazi studirati. Ona se predstavlja i stekla je međunarodnu vidljivost izuzetnu kao zemlja vrhunskih sportaša, kao zemlja dobrog turizma i nekako ja bih rekao da je došlo vrijeme da se počinje drugačije pozicionirati i kao država, a i da se pojedini gradovi ili regije u Hrvatskoj intenzivnije bave time da se predstavljaju kao dobra mjesta za dolazak, između ostalog i za studiranje, i u konačnici tu su i sama sveučilišta, odnosno pojedini fakulteti koji trebaju ponuditi atraktivne studijske programe. Kad govorimo o master studentima, onda to znači i atraktivne istraživačke teme, dobre prakse, suradnju sa industrijom i tako dalje. Evo, ja bih tu sad zaključio da se nama iskustvo u programima koji su financirani iz Erasmusa ili Interrega, formiranja združenih europskih diplomskih studija na engleskom jeziku pokazao kao optimalan. To je program u kojem sudjeluju 3 sveučilišta, dakle naše plus još 2 iz 2 članice Unije, obično sa puno više iskustva. Potpunosti financiran sredstvima tog europskog programa, dakle i za fakultete i za studente, što uključuje i jako dobre stipendije, međunarodni natječaj na koji se iz cijelog svijeta prijavljuju izvrsni kandidati, bira se relativno malo, 20-30 kandidata po generaciji, oni provedu po jedan semestar na svakom od ta 3 sveučilišta i odaberu na kojem će napraviti diplomski rad. I evo, prije par dana, odnosno krajem prošle godine, na jednoj uglednoj međunarodnoj konferenciji u Singapuru je naš fakultet predstavljao jedan student iz Pakistana.
odnosno sadašnji istraživač FER-a iz Pakistana koji je došao kod nas na prvi takav združeni europski diplomski studij iz robotike, diplomirao kod nas, naučio kako je kod nas dobro raditi, je ostao kod nas sad kao istraživač i nastavlja dalje raditi na projektu. To je model koji kod nas dobro funkcionira i koji želimo... Na FER-u govorite, ali generalno ne funkcionira tako dobro. U Hrvatskoj ima takvih studija. Mi mislim da ovog trenutka imamo najviše takvih studijskih programa na sveučilištu u Zagrebu. I mislim da je najviše medicina, stomatologija, tu vidim i Split i Zagreb, jako puno studenata dolazi. To su drugi modeli, nisu nužno ovi modeli, samo ovi modeli Erasmus studenata, to su i tako bih rekao, vlastiti studijski programi na engleskom jeziku, pa ima i drugih programa. Ali evo, to su modeli. Dakle, nama je po meni ključno pitanje konkurentnosti, ili kako biti dobar, jednako dobar kao neki naši evropski uzori, a o tome možemo onda dalje. Dobro, ali na to se treba nadostaviti ovaj druga konkurentnost u smještaju i svemu, sa svim problemima koje imamo sada. Tu možemo dosta razgovarati, ali evo, samo mogu u dvije riječi reći da je velika razlika u tome ciljate li prije diplomske studente ili doktorske studente. Ono što su stariji, to su samostalniji, dakle najlakše se internacionaliziraju doktorski studiji. Interesantno, u Hrvatskoj najmanje smo na tome radili. Onda je opet drugi korak koji je lakši su master ili diplomski studenti. Najteže je internacionalizirati prije diplomske studije. To je faza života u kojoj roditelji dosta participiraju i u kojoj se traže odgovori na neka druga pitanja. Ali domovi, infrastruktura. Tako je, generalno gledano hrvatska infrastruktura nije baš dobra i mi recimo i ne znamo, nismo se naučili, to je ono što sam rekao o poslovnim modelima, nismo se naučili pristupati budućim studentima na nekakav, rekao bih, pametniji marketinški način, niti možemo dati neki paket koji onda uključuje i smještaj i sportske usluge, kulturne programe i tako dalje. Kako je to u društvenim znanostima? Znači u tehničkim i ovim egzaktnim znanostima, jednostavno prirodnim je drugačije. Ba evo možda da spomenem jedan primjer. Ja sam bio 3 godine vodio onaj Unique projekt ili neki savjet u koji je bilo uključeno 8 europskih sveučilišta, onda su se priključila još 2. Iz početka je naravno, s obzirom na veliki broj sveučilišta, trebalo postići neki način razumijevanja među njima, ali kad se to postiglo, vrlo lako se formiralo 2 združena diplomska studija, dakle gdje sudjeluju sva ta sveučilišta iz svih zemalja i ima jedan u kojem sudjeluju arhitektura i pravo. Mi smo u zadnjem pozivu imali na 30 mjesta odaziv od 800 studenata iz cijelog svijeta. Tako da to je izvrstan model i primjer kako se zapravo može privući, kako sve skupa ne izgleda baš tako loše kao što možda ljudi misle. Samo treba naći neku vezu da se uključimo u razmjenu sa najboljim europskim i svjetskim sveučilištima. Ja mislim da je to ključ. Naravno, nije loše surađivati niti sa drugim sveučilištima u Europi, ali mislim da je ključ u tome da gledamo one najbolje na svjetskoj razini i da pokušamo osvijestiti kolika je udaljenost, što trebamo sve napraviti. Ako to radimo iskreno i sa nekom namjerom da se stvar unaprijedi, ja mislim da se može. A ili nas prihvaćaju kao konkurentne, kao kvalitetne, kad dođete Zagreb, ili Hrvatska i Zagreb imaju neku težinu u tim pregovorima, razgovora? Imaju, zato što dakle, biraju se i fakulteti i struke koje sudjeluju u takvim studijima. Mi nismo imali nikakvih problema u smislu mjerenja s kolegama izvana. Dakle, nikad se nismo osjećali manje vrijednim ili manje značajnima, oni koji su manje sposobni, dapače. I slično iskustvo pretpostavljam, mislim, FER se može mjeriti sa svim elektrotehnikama na svijetu ili? Pa uvijek su inicijative za ulaske u takve projekte i formiranje takvih studija
pokrenute iz nekih konkretnih kontakata. Dakle, radite s kolegama koji vas poznaju, s kojima ste surađivali, kojima ste radili na nekim projektima za koje ste vjerodostojan partner, nemamo tu nikakvih problema. Mi imamo vrlo jaku međunarodnu suradnju sa najboljim sveučilištima u Europi, SAD-u, Aziji, u kojima smo puno puta dokazali da smo dobri. Još bih dodao na temu ovih međunarodnih studijskih programa koji se pokreću u Hrvatsku, da imaju jedan element koji je za Hrvatsku jako bitan, za hrvatsku akademsku scenu, a to je da su oni na neki način posebni, da su specifični, da su vrlo konkretni. Evo, tako recimo ova robotika koju sam spomenuo, ipak neka robotika koja je specijalizirana. Pa mi imamo jedan takav studij koji je u domeni energetike pametnih zgrada. Imamo studij koji je sada najnoviji, koji je u domeni maritimne tehnologije i podvodne robotike. Dakle, to razlikuje ono u odnosu na tradicionalne hrvatske studijske programe koji su uglavnom generički. Uh-huh. I jednim dijelom je dobro da su generički i trebaju biti, posebice prije diplomski, ali to je, kad pogledate europsku scenu, i mi smo recimo napravili analizu diplomskih studija na najboljim europskim tehničkim sveučilištima i pogledali smo njihovu strukturu, tu specifičnost, troškove studiranja i tako dalje. Onda uočili smo taj obrazac da sveučilišta se jako trude da daju nešto što je unik, nešto što ima tu prodajnu vrijednost, dodanu vrijednost koji će onda zainteresirati studente iz cijelog svijeta. Tako da nam taj pristup pomaže onda i da osvijestimo da mi to možemo raditi i na hrvatskom jeziku, jeli? Da možemo formirati takve studijske programe koji su možda posebice kažem na diplomskoj razini, koji su dinamičniji, moderniji i koji isto tako mogu biti zajednički, pa mi radimo zajedno sa Fakultetom strojarstva i brodogradnje, radimo zajedno sa Filozofskim fakultetom. Ali koliko je tu uloga, znači i sveučilišta i općenito cijele akademske zajednice da se guraju takvi projekti, ili je to individualno na razini fakulteta, pa neki fakultet želi više, manje, pa radi, ili vas gura cijeli sustav, ili sustav gura one koji ne žele previše mijenjati? To bi Vedran trebao kritizirati. Pa ja mogu na to odgovoriti, ali... Da, ali evo Ivana, moram vas pitati. Zapravo, to je jedan od problema i našeg sveučilišta i drugih koji naprosto rade neku vrstu objedinjavanja, sitne one tehničke koordinacije i onda koordinacija na razini rektora, on je nekakva vrsta simbola pojedinog sveučilišta i naprosto sve se to pretvori u ceremonijalizaciju, a ne u ovo guranje, dajte, ajmo, tu su prilike ovakve i onakve, što bi u osnovi trebalo biti. Mi smo razgovarali inače u zadnje vrijeme dosta oko toga da naše sveučilište u Zagrebu u rektoratu ima relativno velik broj zaposlenika, 300-tinjak otprilike. Ja ne znam, ja ih znam vjerojatno 60 do 70 i ostali nikad nisam vidio. Ovo mi je 5. godina dekanskog mandata, po svemu sam ih trebao vidjeti, upoznati, s njima surađivati. Trebali smo biti u nekom bliskom kontaktu. To je pokazatelj da naši rektorati, pogotovo na ovom velikom našem sveučilištu u Zagrebu, u osnovi rade nešto svoje i za sebe. Ne za nas, ne za FER, ne za pravo, ne za agronomiju. Fakulteti rade, mi smo motori, mi imamo studente, mi imamo nastavnike. I vi dobijate novac za program, u stvari, vi ih dobijate. Pa dobivamo ih i mi, ali dobiva ih i rektorat. On možda čak i više nego mi. Pa bi onda s te strane čovjek očekivao da će i nešto raditi za sve nas skupa. Međutim, to se tu i tamo nešto događa. I ja mislim da je jedna od prvih stvari koju bi trebalo napraviti na razini rektorata, vidjeti, mapirati koji su to ljudi, čime se oni bave, gdje se može njihovo znanje, vještina iskoristiti tako da budu na korist i fakultetima i cijeloj zajednici. Ajmo da se vratim na onu vašu specijalnost, javnu upravu. Vi hoćete reći da se mi zalažemo za, u Hrvatskoj smo previše fragmentirani, imamo previše tih općina i svega, znači totalno smo decentralizirani
i na kraju nema nikakve koordinacije ko što radi, troši, vam one malo općine ne mogu ispuniti one svoje osnovne obaveze, smeće, voda, sad ih objedinjuje Europska unija, recimo vodovode, pa je veliki, ali to je realna stvar, ne može svaki imati poduzeće za vodovod, pa žali se upravi vodovod. A ovdje ispadamo da na sveučilištu imamo ono totalnu centralizaciju, a i da niko nije poslije briga za što rade. A to nije centralizacija, je u nekim funkcijama, ali decentralizacija je, pogotovo decentralizacija odgovornosti potpuna. Znači odgovornost je sva na vama, a pare dijelite. Ne? Pa gledajte, sad smo nedavno na razini svih sveučilišta potpisali programske ugovore koji bi trebali značiti jednu fair, poštenu igru u financiranju onoga što svi skupa radimo. Međutim, taj postupak je od početka krenuo krivo. Na nekoliko mjeseci nismo ni znali da je postupak pokrenut, jer naprosto informacije iz rektorata nisu dolazile. Pa smo zapravo saznali o tome iz ministarstva i iz drugih sveučilišta i tek onda je sazvan neki sastanak gdje smo konačno se okupili svi dekani i uprava sveučilišta je krenula razgovarati o tome. Taj postupak je cijelo vrijeme išao na takav jedan čudan način i na kraju ko je potpisao programski ugovor? Rektor sveučilišta u Zagrebu, koji inače snosi odgovornost samo za rektorat, financijsku odgovornost, i s druge strane ministar znanosti. Pa mi uopće, znači oni vam kroje kapu, a vi se u to morate prilagoditi. Mi uopće u tome nismo sudjelovali. To je bilo toliko groteskno da smo recimo neke brojke ili dali su nam obećanja, dobit ćete toliko i toliko za ove i one namjene, a onda se, ne znam, u nedjelju navečer oko ponoći pojavi e-mail: molimo vas da sutra održite fakultetsko vijeće i odobrite ove svote koje su, ne znam, 30 ili 40% niže. Dobro, ali to onda dolazi s vrha prema dole. Znači, nema to sam ti reći, nema ove da idete od vas, od sastavnica sveučilišta prema gore. Ne? Da, to je, ja mislim da je to jedna pogrešna igra i ona je i nepoštena i destimulirajuća. Znači, zašto smo radili, ne znam, 5-6 mjeseci nekakvog čišćenja podataka, traženja podataka iz prethodnih godina, onda dođe neko i kaže: dobro, ne možete dobiti toliko, je vam 1,5 milijuna manje. Ali to ispada da se nekako proizvoljno to određuje ili kako? Znači, da li se fakultet nagrađuje ako dobro radi, ako ima više studenata, ako ispunjava sve kvote, ili se nagrađuju fakulteti koji nemaju niti jednog studenta, što koliko sam svjetan, postoje slučajevi da imamo fakultete koji u studentskoj godini upišu nikoga i nikome ništa. Taj se fakultet ne zatvara. Kako je to moguće? Ja ne znam, ja sam stekao dojam da se fair uvijek nagrađuje, meni nikad ništa. Dobro, za fair je, ali kod jednih drugih je veliki interes. Šalim se, Krešo, ali zapravo je, istina je da postoje mali fakulteti i treba male fakultete i akademije koji upisuju po prirodi stvari mali broj studenata. Ne možemo biti svi rezani istom mjerom. Ali je problem u tome ako nema nikakve mjere, nego je mjera neki čovjek. To je problem. Vratio bih se korak nazad prije ovog pitanja ili na kraju prethodnog pitanja, a to je bilo zašto se zbivaju te inicijative, jel su one sustavne, jel su one... Da li postoji neka strategija? Ideja je da postoji neka strategija. That's the catch. To je recimo tema koja se meni jako sviđa. Prepoznajemo li mi viziju? Na primjer, u nekim segmentima u Hrvatskoj bih rekao da ju prepoznajemo. Recimo, mi smo znali jedno vrijeme da gradimo autoceste i da želimo imati autocestu koja ide od obale prema kontinentu. Meni se više sviđa taj pogled nego pogled da autoceste idu u drugom smjeru. Ili danas imamo viziju koju, recimo, visoki predstavnici izvršne vlasti u Hrvatskoj mogu jasno interpretirati kad kažu da će u Hrvatskoj željeznički promet za 10 godina izgledati tako da ćemo mi, ne znam, 4-5 ključnih gradova povezati na taj i taj način, u takvom i takvom vremenu, da će to biti takvi vlakovi. Ili ćemo postati teretni hub prema Mađarskoj što se radi. Vi nešto sad iz tog razumijete.
Ja ne vidim da mi imamo tako jasno i jezgrovito interpretirano što je to sa našim visokim obrazovanjem i znanosti, pa da onda svi razumijemo da je to slika kojoj se teži i da gledamo načine. Da, a mi zbog demografije inače imamo manje studenata. Ali to je samo jedan od elemenata. Ja ne bih kretao time. Ja bih se i dalje držao time kako se inicijative zbivaju. Inicijative se zbivaju odozdo. Dakle, ima ljudi koji jednostavno to žele napraviti. I oni to naprave. Ti ljudi često idu protiv sustava. Jer ih sustav ne podržava. I kad to dignete na institucije koje imaju tu kulturu, a ja predstavljam instituciju koja ima tu kulturu, koja daje inicijative. Mi obilježavamo ove godine 70 godina postojanja sloganom 70 godina pomicanja granica. Dakle, to je ono što prepoznajemo u našoj kulturi. Onda sad kao institucija vi dođete u situaciju da zapravo nemate sugovornika, da oni koji donose nekakve ozbiljnije odluke na višoj razini, koji određuju između ostalog i modele financiranja, možda ne uzimaju u obzir te stvari. I na kraju, realno nismo mi vidjeli do sada nagrađivanje izvrsnosti, s tim da bih izvrsnost onda vezao uz te ciljeve. Da kažemo, gledajte, mi želimo biti to, pa evo ovi su na tragu da to postanu, ajmo ih mi nagraditi. Dakle, pitanje je li hrvatski visoko obrazovani znanstveni sustav dobar, kakav bi on trebao biti, a zašto nije onakav kakav bi trebao biti u ovom trenutku. Tu bismo se negdje kretali. Ovih dana, mislim da čak jučer ili danas se pojavili neki tekstovi na temu, u medijima na temu izmjena zakona o visokom obrazovanju i znanstvenoj djelatnosti iz 2022. godine. I onda kad pogledate koji su to detalji koji opterećuju javnost i koje inicijative dolaze, one su zapravo, pa usudio bih se reći, nebitne. Ili trivijalne u smislu ovoga o čemu ja govorim, da mi ne znamo viziju. Nema velike slike. Raspravlja se o tome je li neko otišao u mirovinu ili nije u mirovinu otišao, je li neko tijelo donijelo neku odluku prije nekog drugog tijela na razini birokracije. I mi smo zapravo, ja bih rekao, dobrim dijelom taj sustav umrtvili ili mu ne damo da prodiše, da se razvija, da se modernizira time što ga zapravo držimo upravljanog s tim sitnim regulativama, a ne vizijom nekom prije, pa onda nekim pologama koji će ga izvući. Ali na to možemo odmah vezati ono pitanje o stanju znanosti. Je li onda možda i znanost taka umrtvljena ili jer znanost bi bilo u interesu da ima žive fakultete koji okolo surađuju? Mislim, mi ne smijemo odvajati visoko obrazovanje i znanost. To se ne može odvajati u sveučilišnom sustavu. Dakle, mi smo po definiciji institucije koje se bave prvo znanošću, jer sveučilište je zapravo mjesto na kojem se znanje stvara. A onda se znanje prenosi. Znanje se stvara kroz istraživanja. A ideja sveučilišta je da su profesori i studenti zajedno u oba ta procesa. Zajedno stvaraju znanje i onda se to znanje prenosi. Dakle, ne možemo razgovarati o tome, iako sam vidio i javnih izlaganja kolega sa sveučilišta u Zagrebu koji zapravo tvrde da sveučilište nije sveučilište, da je ono zapravo isključivo nastavna institucija. Ali to se ne može odvajati. Dakle, ono što vrijedi za znanost, odnosno za visoko obrazovanje, vrijedi jedno i drugo. Ali evo jedan podatak. U proteklom razdoblju, mislim do 25. godine, Hrvatska je, odnosno istraživači koji su u Hrvatskoj su dobili 11 ERC grantova, dakle European Research Council grantova, Europsko istraživačko vijeće. To se smatra u svjetskim razmjerima jedno od najznačajnijih izvora financiranja istraživanja, 11. Interesantno je pogledati statistiku i u toj statistici se vidi da je velika većina ili gotovo svi koji su to dobili, a tad su bili stacionirani u Hrvatskoj, imala prethodno iskustvo u inozemstvu. Znači, stekli su neke pretpostavke da mogu napadati takve izvore financiranja. Istovremeno je Slovenija imala 41 realizirano financiranje iz tog modela. U Hrvatskoj je toga malo, mi još nismo uspjeli. Prirodoslovni matematički fakultet je, mislim, najbolji na sveučilištu, ali recimo u ovoj procesu pripreme programskih ugovora i usmjeravanja sredstava i na neki način nagrađivanja te izvrsnosti, ponavljam, gledam izvrsnost kao nešto čime ostvarujete ciljeve, mi nismo vidjeli da je to zapravo doprinijelo modelu razvoja
i da je prihvaćeno u modelu razvoja. Tako, ja bih rekao, jedan ugledni hrvatski poduzetnik je 2014. godine komentirao da je u Hrvatskoj glavnom kriza upravljanja. Meni se čini da mi imamo dominantno takvu situaciju da zapravo od vizije prema niže da tu stvari ne funkcioniraju i da onda snalazi se ko kako može. I tko hoće. Tako je. Jer nema toga da mi sad znamo da će se oni koji možda ne uspijevaju se u tome snaći najbolje ili realno ne rade najbolje, da će oni na neki način biti restrukturirani, da će se s njima nešto dogoditi. A onda bih to recimo vezao uz kontekst demografske situacije, ali ne bih kontekst demografske situacije stavljao kao prvi kriterij, jer on je zapravo jedan od elemenata te priče. Jer nama bi se ove stvari u visokom obrazovanju događale bez obzira na našu demografsku situaciju. Ali demografska situacija nam zapravo otežava sliku, međutim ona je zajednička svima cijeloj ovoj, da tako kažem, bogatoj Europi. Jel? A Ivane, što znači onda, ako sam dobro razumio Vedrana, nemamo vizije prvo? Jer imamo krizu upravljanja, ali da bi negdje krenuli moramo imati neku viziju šta želimo. Sad razmišljam, mi smo, kad smo radili ove pripremali programske ugovore, onda smo morali naše aktivnosti povezati sa nekim strateškim ciljevima. Dakle, mi imamo na razini zemlje nekakve strategije koje tam stoje kao ukrasne zavjese. I sad se nekome učinilo zgodno da bi se trebali za njih malo hvatati i reći, evo, ovo što ćemo raditi, to je u svrhu tog i tog cilja. Ali naprosto nema niti dovoljno ljudi koji znaju se okačiti od te zavjese. Znači, ovo je sad bila jedna vježba ad hoc prvi put da se na taj način pripremalo financiranje sveučilišne zajednice. Ti nemaš stručnjaka u računovodstvima ili u financijskim službama koji bi bili navikli na takav način razmišljanja. Ako ja nađem cilj, dobit ću više sredstava, nego se sve to sad, da li bi se ovaj cilj mogao tu staviti pa da mi nešto dobijemo? Znači to ovo što je Vedran govorio, taj način snalaženja, snaći ćemo se, napravit ćemo nešto jer je pritisak. Naravno da kao i kokoš ponekad nađe zrno. Ja se nadam da smo našli pokoje zrno, ali to naprosto je neorganizirano. To je ova kriza upravljanja koju Vedran spominje. Znači mi nemamo sustavni pristup, mi nemamo nikakvu edukaciju. Mi smo se na razini našeg sveučilišta sastali možda 1 put, 2 put, 3 put. Tamo smo raspravljali. Zar se ne sastoji onima neformalni malo češće? Pa to su bili ti kao neformalni sastanci koji samo se proširi onaj okrugli stol još malo veći, tako da se slabije razumijemo i još manje gledamo i čekamo da odemo doma jer ne možemo ništa novo naučiti. Da, ali to su ogromna sredstva, ljudi moji. Mislim, mi se svi igramo kao da je država ulaže puno novaca, imamo uvijek cijelo vrijeme prigovor da mi studiramo, znači mi očito našim studentima dajemo, oni najbolji fakulteti daju dobre kvalitetne programe i kvalitetne rezultate i onda oni odu van. Znači mi školujemo hrvatske građanine za struku, za industriju i za znanost izvan Hrvatske. Ako nemamo ovakav sustav koji bi ih zadržavao, prihvaćao i kasnije motivirao da oni dovode, da uzimaju ovakve projekte, krenu prvo van, kao što si rekao, dobiju iskustvo pa se vrate tu i onda rade. Ali je li uopće želimo privući te ljude, jer onda oni postavljaju nadstandard ovim koji to ne rade tu. Kako će sam sustav radi protiv sebe? Pa mi znamo u Hrvatskoj da se često ili u pravilu radi usprkos, a možda rijeđe ne. Ali opet ne bih rekao to da mi moramo obrazovati dakle, naše mlade ljude, ali nismo onda mi ti koji im otvaramo, samo mi ti koji im otvaramo prilike. Ne? Prilike im otvaramo zajedno sa partnerima, u javnom sektoru, u privatnom sektoru, u industriji, tako da je hrvatska industrija u nekim domenama s kojima mi blisko surađujemo je u uzletu kakav nije viđen desetljećima i nema dovoljno radne snage.
Dakle, neće se ispuniti ciljevi tih kompanija koji su ušle u vrlo ozbiljne investicijske cikluse, kažem kakve nije bilo desetljećima, ne može se ispuniti. Mi nemamo dovoljno internih zaliha, da tako kažem, ili da se preraspodijeli na tržištu radne snage. Kvalitetnih inženjera, dovoljno kvalitetnih Nema inženjera, recimo. I sad, naravno da će ljudi tražiti svoje prilike izvan Hrvatske, to nije problem, ponavljam. Problem je ili pitanje je kako će oni dolaziti u Hrvatsku. Ja sam prije, mislim da je prošlo i 2 godine od toga, iznio javno poziv da se formira nacionalno tijelo za koordinaciju i internacionalizaciju visokog obrazovanja. Da to ne bude pitanje pojedinog resora, pojedinog elementa uprave, razmišljanja nekog dekana, rektora ili tako dalje, nego da to bude jedna jasna, kratki akcijski dokument koji se kvartalno ili polugodišnje provjerava i provodi. Nismo to još napravili. Čini mi se da ima puno razloga da se tako nešto napravi. Mi tražimo partnere u alumni zajednici, u organizacijama hrvatskih iseljenika, s veleposlanstvima, razgovaramo sa stručnjacima za marketing i tako dalje. Ali ponavljam, to treba naučiti. Znači, marketing visokog obrazovanja je struka, to se studira, o tome postoje knjige. Mi to nikad nismo radili. To jednostavno treba naučiti. To je poslovni model, ne? Poslovni model. I za nas je to interesantno, a tu bih opet govorio o upravljanju. Nas se na neki način jako ukručuje, kad kažem nas, mislim na fakultete, jako nas se ukručuje kao javne ustanove u smislu javne službe i propisa koji to reguliraju. Danas, da bismo mi prodavali naše usluge na svjetskom ili europskom tržištu obrazovanja, pa ne možemo baš izaći kao kruta pozicija javne ustanove, mi moramo biti poduzetni. I sad, ovo što je Ivan spominjao, suočili smo se s time u više navrata, sad bih rekao posebice kroz pripreme programskih ugovora i još više razmišljati o toga kako ćemo u ovom razvojno izvedbenom dijelu to provesti, iako smo mi dobili manje od 20% novaca u odnosu na ono što smo tražili za razvojnu izvedbenu komponentu. Dakle, manje od 20%. A taj zahtjev naš smo smatrali racionalnim. Čekaj, od 100% se dobije samo 20%, da bude jasno. Manje od 20%. Tako je. Samo 1/5 onog što ste tražili. Tako je. Znači, financiranje... A vi ste kao jedan od najboljih fakulteta u Hrvatskoj. Financiranje po novom modelu se sastoji od 3 financijske komponente. Jedna se zove osnovna, koja pokriva plaće, sve troškove ljudskog rada, materijalna prava i tako dalje, i troškove poslovanja fakulteta. Hladni pogon, ajmo. Da, recimo. I tu je realno da je većina fakulteta zapravo dobila više novaca nego prije po modelu školarina. Ono što je interesantno, ja bih rekao porazno, je da u ovim rijetkim raspravama koje smo mi imali u okviru sveučilišta smo se uglavnom koncentrirali na to. Znači, bilo je svega nas nekoliko dekana koji smo potencirali pitanje razvojne izvedbene komponente. Pa to te ja pitam, njih zanima samo plaća. Ljudi su se, ne samo plaća, nego strah od toga, mi smo obnovili zgrade, sad nam treba više novaca za struju, poskupila je struja, mi imamo plin, šta ćemo s time, dakle, jesmo li kupili namještaj i takve stvari. Dakle, a s druge strane, dakle, postoje druge 2 komponente koje se zovu razvojne i izvedbene. Razvojna, koliko se zapravo mičeš iz točke u kojoj si sada, izvedbena, koliko to dobro radiš. Za te 2 smo mi dobili kao fakultet 17,7% onoga što smo tražili. Što smo mi predložili kao ambiciozno, to je ambicija. I čak smo bili javno i poticani da to budete ambicije, ali bili smo racionalni. Dakle, dakle, nema novaca za to u ovom trenutku, jer je to jednim manjim dijelom financirano kroz MPO, proračun je što je mogao podnijeti proračun, koliko je mogao podnijeti u tom trenutku i tako da, mislim, to su racionalne stvari, ali se one isto mogu na neki način unaprijed znati, pa onda da svi budemo na istoj frekvenciji. Ali, kažem, kad krenete sad i to realizirati, suočite se s time da fakulteti iznutra nisu organizirani tako. Jer tamo sad postoji model koji kaže, strateški cilj, neki podciljevi, aktivnosti i mjere. Moraš sad po tome raditi. I za velike organizacije to postaje izazov. A onda se postavlja pitanje kako ćemo mi sada angažirati sve naše zaposlenike i u stručnim službama i nastavnike, i istraživače da razmišljaju na taj način. Mi smo na fakultetu počeli to raditi godinu dana ranije. Da smo donijeli strategiju, akcijski plan koji smo uvezali sa tim modelom programskih ugovora, da bismo zapravo imali jedan način definiranja
ciljeva i praćenja tih ciljeva. Oni koji nemaju to u kulturi, koji se nisu organizirali, oni neće moći to toliko dobro napraviti. Tako da ima tu puno izazova koji se naravno ne mogu riješiti u kratkom roku, ali bi moj prijedlog bio da se izdvajaju oni koji mogu i da se oko onih koji mogu gradi jezgra za promjene. Znači da vodimo primjerom, kao da promoviramo te najbolje slučajeve i onda da drugi to kopiraju, slijede. Ne? Nus pojava ovog procesa programskog financiranja, da se razumijemo na početku, ja mislim da je taj korak dobar, da on nije do kraja proveden kako treba i da nije donio učinke kakve smo možda trebali dobiti. Tako da će nas držati neko vrijeme ispod onog ubrzanja kojeg smo mogli ostvariti. Ali kao nus pojava toga je recimo jedna značajna centralizacija na sveučilištu u Zagrebu, koje nije integrirano sveučilište i očito neće neko vrijeme još biti pitanje da li će ikad biti integrirano sveučilište, u kojoj se dolazi do paradoksa koje je Ivan spominjao. To je da je dekan taj koji je trebao pripremiti prijedlog, koji je odgovoran za izvršenje tog prijedloga, a ne sudjeluje u pregovorima za realizaciju. I sad iz perspektive Ministarstva znanosti meni je jasno da je njima jednostavnije razgovarati s jednom osobom nego s 35. Sasvim je jasno. Ali mi je čudi zašto nisu našli mehanizme ili politike kojima će onda osigurati da se zaista ostvare ciljevi pojedinog fakulteta, odnosno da se ne ostavi većini nekog sveučilišnog tijela da odluči kako će distribuirati. Ali odgovornost je na dekanima. Odgovornost je na dekanima. Ali kako će možete odgovarati ako ne sudjelujete u radu? Mi odgovaramo na temelju onog što smo u proračunu dobili. Ali, dakle, evo, samo jedan detalj. FER ima 700 zaposlenika. Od toga je 400 financirano iz budžeta Republike Hrvatske. Ostali su financirani projektno i mi imamo projekata više nego skoro svi ostali fakulteti zajedno, što je za nas naporno, zahtjevno i tako dalje, ali ne odustajemo od toga i to je, kako rekao, ispunjavamo time svoju društvenu misiju. Radimo jednim dijelom dobru znanost, drugim dijelom suradnju sa industrijom na projektima transfera tehnologija i tako dalje. Kad je trebalo dijeliti jedan dio novaca, dogovoriti se o modelu podjele novaca unutar sveučilišta u Zagrebu, kako ćemo? Prebrojat ćemo glave. Koje su glave u našem slučaju prebrojene? Pa samo one koje primaju plaću iz proračuna. Dakle, i ja nemam šta o tome reći. Jer tamo, znači bolje je prošlo neko koji ima 700 koji prima isključivo iz proračuna. Jer je tamo sam preglasan. Jednostavno, to nije model koji nikog drugog zanima i točka. I sad, ali iz perspektive države je netko mogao razmišljati, pa gledajte, to nije u redu. Mi želimo financirati to, pa onda možda je tu trebalo tražiti neke modele. Mislim, nije da se, kako bih rekao, da se sad tu treba nešto žaliti, ali ja iskreno vjerujem da smo propustili neke elemente koji su mogli u hrvatskom visokom obrazovanju i znanosti napraviti značajnije promjene i pokrenuti te promjene. Mi i dalje vjerujem da Hrvatskoj treba restrukturiranje u smislu promjene broja, vrste i načina funkcioniranja institucija. Tu treba hrabrosti. Mi imamo 9 sveučilišta javnih. To je neodrživo, to valjda svakom je to jasno, ali pitanje je gdje je sad hrabrost, kako će se to promijeniti, to će se promijeniti, u kom smjeru će se promijeniti i tako dalje. Mi možemo od operativno srodnih, kulturološki srodnih, a i u ovom smislu bolje organiziranih ili produktivnih institucija napraviti jezgre koje će onda dobiti neke posebne modele i organizacije upravljanja, uključivo i model tehničkog sveučilišta o kojem sam govorio, koji se primio na neki način u javnosti, ali dijeli neku kontroverzu. Sad to je neka subverzija, razgovarati o nečem. Ja baš razmišljam da se ogradim od ovih tvojih ideja i da te odmah vratim nazad. Da, ali u zadnjih 5 minuta ovog dijela koji ide na lokalne televizije, taj se dio prenosi i u mediji, u Novi list, Glas Slavonije, Glas Istre i Zadarski list, znači u suradnji smo s njima, pa će se podcast ne samo gledati nego i čitati u subotu, pa bi me Ivana zanimalo, u stvari, je li vidite, mislim, ako ste se kandidirali za rektora, očito vidite neki prostor za promjene? Prostora za promjene je previše zapravo i u osnovi to je
osnovni problem. Prostora bi trebalo biti manje da bi promjene bile lakše i izvedive. Mi smo jako zaostali u nekoliko mandata sveučilišnih uprava, naprosto se išlo inercijom. Šta ćemo raditi? Upisivat ćemo studente. A šta ćemo na jesen? A čekat ćemo da vidimo koliko ih diplomiralo i tako u krug. Dakle, prilično neambiciozno se vodilo sveučilišta i naše sveučilište i sad smo, naprosto drugi su išli nekim putem. Mi smo sjedili na panju i gledali kako raste cvijeće. A to nije način da se stvar unaprijedi. Tako da prostora ima. Ono što se meni čini da iz naše perspektive Zagrebačkog sveučilišta je trenutno ključni problem što smo se jako sada posvetili cjelovitoj obnovi. Ona je potrebna, dobra, super, ali mi smo ju uzdigli na pijedestal nekakvoga maloga božanstva, a u osnovi smo ostali nakon cijelog perioda obnove na istom prostoru koji smo imali prije obnove. On je bolji i tako dalje, ali mi nemamo novi prostor. A za kvalitetnu nastavu, za kvalitetne istraživanja, za znanstveni rad moramo dobiti infrastrukturu koja je puno ozbiljnija od ove koju sada imamo. I ja se bojim da ako se prepustimo tom slavlju što smo sve obnovili, da će nas to zakočiti još na 10-15 godina i samo ćemo gledati te naše lijepe, krasne zgrade, a nećemo vidjeti da se u tim zgradama ne održava moderna nastava, da se ne održavaju svi oni oblici istraživačkog rada koji bi se trebali. Tako da to je jedna zamka. Ta cjelovita obnova je zamka. Moramo se iz toga istrgnuti. Ja mislim i u programu sam napisao da bi trebali posvetiti jedan period od 10 godina ozbiljnom infrastrukturnom razvoju. Mi jesmo najveće sveučilište, mi jesmo pokretač znanstvenog razvoja u Hrvatskoj, mi jesmo nacionalna institucija i prema tome dugo vremena naprosto se nije ulagalo u Zagrebačko sveučilište i sad je red da se Zagrebačko sveučilište stavi u fokus, da se napravi pregled stanja. Nama fali strašno puno laboratorija, prostora za praktičnu nastavu, za sve ono što su fine metode nastave. Mislim, danas ne možeš više predavati studentima u dvorani koja ima 300 mjesta. Skoro pa besmisleno. Nije baš, ali prilično je slabe kvalitete i to neće pridonijeti kvaliteti nastave. Drugo što mislim, to nismo čak ni razgovarali ili možda jesmo, umjetna inteligencija. To je, ja mislim, jedna od najznačajnijih tehnoloških revolucija. Mi smo tu sad već malo tom konju ili kako da ga nazovem, malo probamo ga hvatati, ali zapravo on galopira puno više nego što mi možemo izdržati. I u osnovi te dve točke mi se čine jako bitne, plus još jedna, a to je pitanje načina upravljanja sveučilišta. Mi sveučilištem u Zagrebu upravljamo, mislim, ne mi, ne Vedran i ja, jer mi nismo ti koji upravljamo, kao nekom vrstom vojne organizacije gdje imaš vrhovnog zapovjednika, a svi ostali moraju slušati. Mislim da nam treba participativno sudjelovanje u donošenju odluka i to ne ovak dođeš na sjednicu Senata, tamo vidiš nekakve odluke i moraš glasati. Nego od početka gdje se kreće u identificiranje problema, u argumentaciju, u varijante šta bismo mogli odabrati, sjednica Senata je na kraju. S time ćemo završiti ovaj prvi dio koji ide na lokalne televizije. Ja ću pozvati sve vas da nam se pridružite na YouTube kanalu Špice s Macanom za ovaj drugi dio. Tamo se skenirajte ovaj kod, otvorite onaj pametni telefon s kamerom, pretplatite se, tako da možete gledati ovaj drugi dio koji uvijek
nekako bude opušteniji i ležerniji od ovog službenog dijela i možda to jednostavno trema prođe i samo onaj pressing, ovo će biti na televiziji. Cijeli tekst ćete naravno moći pročitati u subotu na portalu Pogled HR. Gledamo se u subotu u 10. Sad ćemo već tradicionalno pričati o tome tko su naši gosti, a više o njima doznajte na našem blogu tako da kamerom mobitela skenirate QR kod koji vidite na ekranu. Doktor znanosti Ivan Koprić. Pa svakako sam profesor Zagrebačkog sveučilišta, ovdje sam doktorirao i sa sveučilištem sam u braku od 1982. što je sad jako, jako dugo. Puno više nego Vedran, on je mlad čovjek za mene, šalim se. Zapravo, na neki način, kad smo se mi upisivali na studije, nama nije bila tako velika mogućnost izbora, nismo imali sveučilište Sjever, Slavonski Brod i ostalo. Tako da Zagrebačko sveučilište je bilo jedino na koje se moglo ozbiljno pomišljati. Meni je zadnja ideja, čak mi nije ni bila ideja da se upišem na pravo. Moj prvi izbor je bila povijest. I toliko sam sretan da to nisam odabrao, da je to, mislim, nevjerojatno. Ne zato što ne bi volio povijest, žena mi je povjesničarka, prema tome to sam već ispunio, nego naprosto je kod nas povijest puna kontroverzi, mislim ova pitanje proučavanja povijesti. A pravo ustavno ovo kod nas, koliko je to manje kontroverzno? Pravo je dosta jednostavno, ja bih rekao, u odnosu na povijest. Dosta jednostavno. Tu sam naišao na tu disciplinu koja me jako zaintrigirala, upravna znanost, jer je ona zapravo bazirana na teoriji sustava, teoriji sistema i još nekim drugim prilično, skoro bih rekao, tehničkim disciplinama, regulacija, samoregulacija, komunikacije i ostalo. Tako da imam puno veze sa Vedranom i kad on prestane biti dekan na FER-u, možda... A otkad ste vi dekan, ovo je isto drugi mandat u pravu i ono što ljudi često ne znaju, na pravu postoji i drugi studij. Znači, uvijek kažu pravo, ali znači, vi imate jako popularan studij. Mi imamo nekoliko tih studija koji su tradicionalno vezani uz pravni fakultet. Prvenstveno je to studij javne uprave. Imamo sada i studij koji je više javno-financijski, odnosno porezni. Studij socijalnog rada, studij socijalne politike, to je na onoj razini do diplome od prvih 5 godina. Iza toga specijalizacije koje vode u puno jako zanimljivih područja, tako da u osnovi to je razlog zašto mi nemamo problem sa upisima. Jer svatko ko se upisuje već vidi neku svoju perspektivu za 3 ili 5 godina, tako da mislim da pružamo dobre usluge, široke i ono što je najvažnije, pružamo kvalitetne usluge. Mm-hmm. Zato ste ove skratili da moraju brzo završiti sad ovi. To je bila jedna aberacija. To je bila jedna aberacija koja se dogodila iz možda meni ne sasvim shvatljivih razloga, da se nije poticalo studente da završe studij. Ja mislim da to na FER-u ne ide. Ja mislim da to je kod njih smrt, ne? Oni su strogi, priključite na struju, gotovi. Ne, šalim se. Nekako se to bilo zanemarilo, pitanje dužine studija i završavanja studija, tako da smo mi sada, kad smo se primili tog posla, naišli na formalno studente koji su stariji od mene 2, 3, 4 i 5 godina. To je lijepo, mislim krasno, ali ti ljudi se nisu pojavili 20 godina na fakultetu i naprosto morali smo im uvesti neki rok do kad ćemo im još dati da... Ali pozitivno je bilo da oni koji su mogli diplomirati da su svi požurili stvari diplomirati. A oni koji su mlađi i koji su bili još u kondiciji polaganja ispita nisu možda svi, ali je uspjeh te akcije bio prilično dobar. Negdje u odnosu na generacije prije toga za 1/3 veći broj diplomiranih studenata. Znači evo ga, može se kad se krene čistiti. Vedran Bilac, doktor znanosti, isto tako. Reci da si profesor. Da.
Ja sam profesor na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, moje područje su elektronički sustavi. Dakle, to su nekakvi sklopovi koji služe u koje kakve svrhe, pa sam onda slijedom toga prošao kroz puno multidisciplinarnih projekata, radio sam s liječnicima, veterinarima, agronomima, biolozima, naftašima i fizičarima i tako dalje. I to je ono što vi njegujete na FER-u, dakle vrlo visoka integracija s industrijom. Stalno više ste na terenu nego u učionicama. Ne? Pa ne bih rekao baš da su svi više na terenu nego u učionicama, ali je jedan dio naše kulture je ta sprega sa hrvatskom i međunarodnom industrijom. Ako se mogu vratiti onda još na predstavljanje, uz to što sam elektroničar po obrazovanju, meni su od interesa teme transfera tehnologije zadnjih preko 30 godina, možda ne toliko dugo kao Ivanu, ali nešto malo kraće. Isto tako su mi interesantne teme pokretanja novih tehnoloških poduzeća, pa sam i osobno sudjelovao u nekim takvim inicijativama. Od akademske godine 22-23 sam dekan, sada u drugom mandatu na FER-u. To je za mene naravno vrlo odgovorna dužnost, ali velika čast na čelu takve jedne institucije kao 28. dekan po redu. Prethodnici moji nisu imali priliku to odraditi 5 godina, uglavnom su to bili dva puta dvogodišnji mandati, unatrag recimo 20 godina, prije toga su mandati zapravo dekanski bili godinu dana ili 2 godine. I FER je zadržao kontinuitet i u kulturi, odnosno razvoju kulture, zadržao veliki interes najboljih hrvatskih maturanata i ja bih rekao da je najveća snaga tog fakulteta upravo i dalje snaga tih mladih ljudi koji k nama dolaze ih oko 650 svake godine na prvu godinu i još nešto oko 200-250 studenta koji dolaze iz svijeta svake godine kod nas. Bravo. Vidim i tu još par nekih natuknica, znači predsjednik upravnog vijeća FER-ova inovacijskog centra Nikola Tesla, član nadzornog odbora Telekoma, znači nije samo akademski nego... Pa na neki način po dužnosti su dekani preuzimali ulogu u praćenju inovacijskog centra. Evo, zadnje 2 godine sam angažiran i u nadzornom odboru Hrvatskog Telekoma kao ono što se zove neovisni član. To mi daje priliku osim naravno pomagati kompaniji samoj, ali nastojati da i kompanija bude intenzivnije uključena u neke procese u razvoju znanja i tehnologije u Hrvatskoj. Ivane, kako je, ajmo se dodirnuti na obnove koje smo već spomenuli, kad tog Svetog Grala, kako stojite jedni drugi sa obnovom i općenito prostorom? Evo, mi smo imali jedan vrlo specifični put obnove. Naše sve zgrade su bile prilično oštećene i tu imamo različita vlasnička stanja za te naše zgrade. Ona zgrada koju svi prepoznaju kao zgradu Pravnog fakulteta, ona je zapravo u zajedničkom korištenju rektorata i Pravnog fakulteta. Obnova još zapravo nije krenula. Rektor je taj koji vodi taj postupak. Ali niste bili pozvani na početak te obnove? Kao jedan a šta će zvati mene? Mislim, ko da sam ja tako važna figura. Pa ne, ali ste rekli da ste sustanari, znači rektorat i Pravni fakultet, to je toj zgradi. I zgrada je prepoznata kao zgrada Pravnog fakulteta. Ma to je nešto nečuveno, da se na tako nešto ne pozove dekana Pravnog fakulteta. To je naprosto nepoštivanje moje institucije i ne znam zašto je to rektor na taj način odigrao, nije me briga. Njemu će se vratiti na neki način nekad ta loša odluka. Ta zgrada je najviše oštećena od svih fakultetskih zgrada. Jako je pomaknuta, ona je vrlo specifična u tlocrtu, pa su različiti dijelovi otišli u različite strane. Statika je potpuno poremećena i u osnovi jedan značajni dio zgrade će trebati rušiti pa ponovno rekonstruirati. Ali uspješno ste obnovili ove druge neke?
A ove druge, tu smo obnovu vodili mi sami, zato to ide uspješno. Znači bolje raditi od građevinara Lakušića. Pa Ok. šta je to tak čudno? Mislim, pravnici su uvijek bili jako dobri. To treba provesti javnu nabavu. Vedrane, kako je kod vas? Kako su bilo oštećenja i da li je sve obuhvaćeno obnovom ili imamo dijelove koji nisu? Pa, kao što gledatelji znaju, mi smo smješteni na onome što je nekad trebalo biti sveučilišna aleja, što je jedna fantastična arhitektonsko-urbanistička ideja koja, nažalost, nije realizirana u svojoj punini, a iskreno bavljanje obnovom me motiviralo, mogu reći prisilo u nekim trenucima, proučavati te elemente arhitekture i urbanizma, pa onda se čovjek pita koje su to ambicije bile i kako je to bilo moguće, a danas se čini nemogućim. Znači, tamo smo imali viziju i strategiju, nekako kud posložiti kampus. Tako je, ali ona se ispuhala davno i možda je bila i tako bih rekao, prejaka vizija i ambicija, ali ipak je tjerala. Dobro, ali možemo gledateljima samo dotira što je bilo. Znači imamo fair ili tako, pa filozofski, pa strojarstvo, što je još bila ideja? U jednom nizu. Imamo dole na Prisavlju zgradu Sveučilišnog računskog centra, dakle ideja je bila da se skroz do Save provuku akademske institucije i da ih se poveže sa sadašnjim trgom Republike Hrvatske, dakle sa zgradom koja je rektorat sveučilišta. Pravni fakultet, koliko sam razumije, čekaj. Naravno i zgrada pravnog fakulteta, baš sam ga htio ispraviti. Da, Hvala da si to ti prvi zgrada pravnog fakulteta u kojoj je i rektorat sveučilišta u Zagrebu. Naši izazovi su zapravo nedostatak prostora, budući da su te 3 zgrade inicijalne koje su sagrađene početkom 60. godina još uvijek takve kakve su sagrađene i mi smo dobili 1989. godine novu zgradu. Tada je fakultet imao oko 300 zaposlenih. Rekao sam u nekom vrijeme u prvom dijelu emisije da sad je nas između 650 i 720, ovisno o intenzitetu projektnih aktivnosti. Nama je prostora nedovoljno i zato što imamo sada manje grupe, to je isto Ivan spominjao, nastava se promijenila, ima više izbornih predmeta. I ta nova zgrada je skoro 50 godina, 47, baš računam. Tako je. Evo, dakle, mi ono što je vrlo važno, uspostavili smo razumijevanje sa našim ministarstvom, jer mi naravno nemamo vlastitih sredstava za investiranje, to je državna investicija, tako da je situacija ovakva da mi upravo smo u završnoj fazi obnove 2 zgrada, mi ih zovemo B i C, to je naša glavna zgrada uz neboder. To je otprilike 17.000 četvornih metara, cjelovite obnove, vrlo zahtjevne. Te zgrade nisu bile naročito oštećene tijekom potresa, međutim kao i sve javne zgrade koje su pregledane, one su imale neka strukturna oštećenja, međutim njihova strukturna protupotresna otpornost je vrlo niska jer su one projektirane i izvedene po standardima kraja 50. godina, tako da je bilo prije skopljavskog potresa. Tako je. To ide dosta dobro. Naravno uz dnevne izazove koje evo, uspješno držimo pod nadzorom. Imamo 3. zgradu iz tog kompleksa. Taj kompleks je zaštićeno kulturno dobro i prema ocjenama hrvatskih arhitekata jedno od najvrednijih dijela moderne u Hrvatskoj, arhitekta Tušeka. 3. zgradu arhitekta Tušeka smo dogovorili sa ministarstvom rekonstrukciju, što znači da ćemo joj povećati visinu, a vjerojatno dodati i podzemnu garažu. Trenutno smo u završetku glavnog projekta za tu zgradu i time, odnosno jednog dana kad se ta zgrada izgradi, mi ćemo na lokaciji na kojoj jesmo dobiti otprilike oko 4000 novih četvornih metara, čime je fair na ovoj lokaciji, ja bih rekao, u stabilnom stanju neko vrijeme. Ova takozvana D zgrada, ta uz Vukovarsku ulicu najnovija, također će trebati cjelovitu obnovu. Trenutno raspravljamo, tražimo modele financiranja te cjelovite obnove i trenutak u kojem ćemo ju pokrenuti da možemo zadržati normalne procese rada na fakultetu, a iako je ona najmlađa, ima značajnih potreba za renoviranjem. Mi smo početkom, odnosno krajem 24. ili početkom 25. godine osnovali trgovačko društvo kojim realiziramo projekt
centra izvrsnosti u okviru prvog i jedinog hrvatskog projekta kategorije teaming unutar programa Obzora. To je projekt vrijedan 30 milijuna eura koji stvara novi entitet, novi centar izvrsnosti za podvodne tehnologije i plavo gospodarstvo sa 2 hrvatska, odnosno 3 hrvatska partnera i 2 prestižna inozemna partnera iz Italije, drugi iz Norveške. Taj centar, odnosno to trgovačko društvo, će koristiti prostore Brodarskog instituta. Je li to osigurano sa svim sporazumima, makar na ovo sad promjenu statusa Brodarski institut je prošao likvidaciju, nekretnine su vraćene Republici Hrvatskoj i upravo se dovršava sporazum između Ministarstva znanosti koje sad operira tim nekretninama i tog našeg trgovačkog društva koji se zove Marble, na koji način će to trgovačko društvo za centar izvrsnosti koristiti prostor Brodarskog instituta. To će sigurno biti ono što zovemo okruglim bazenom i objekti koji je isto spomenik arhitekture. To su apsolutno vrijedni spomenici industrijske arhitekture. Evo, drvena kupola na tom bazenu je najveća tako u Europi, fantastično djelo i hrvatskih arhitekata i inženjera koji su to isprojektirali, izveli. Mi isto tako manjim dijelom, ali koristimo prostore bivše vojarne Borongaj koji su ono što zovemo kampusom Borongaj. Tamo imamo u dogovoru s rektoratom, jer sveučilište u Zagrebu je vlasnik ili suvlasnik tih prostora, neke stare hangare u kojima naši dronovi lete. Naime, Zagrebu nedostaje jedna letačka arena za vrhunsko istraživanje u robotici. Ono čime se mi bavimo je kooperacija robota. Dakle, mi ne proizvodimo robote, ali radimo algoritme koji omogućuju robotima samostalno funkcioniranje. Prošle godine smo pobijedili na međunarodnom natjecanju heterogene robotike gdje smo imali problem na moru u kojem je sudjelovalo plovilo i letjelica koji su trebali međusobno komunicirati i raditi u uvjetima koji su slični ratnim uvjetima u Ukrajini, dakle gdje nema... To onaj projekt koji dobije nagrade svjetske. Tako je, evo. I sad, dakle, to su teme kojima se mi bavimo, bavit ćemo se njima naravno na ovom prostorima na Brodarskom institutu. Ono što sam htio reći je da nama prostora zapravo cijelo vrijeme nedostaje. Između ostaloga unajmljujemo jedan gradski prostor u prolazu Cibone u kojoj su smještene naše studentske udruge jer nemamo dovoljno prostora na fakultetu koje bismo dali studentskim udrugama. Imamo vrlo aktivne studentske udruge, tako da smo od grada unajmili takav prostor. Mi smo govorili puno o obnovi i slažem se sa ovim Ivanovim stavovima, ali bih tu dodao jedan detalj koji još nisam čuo da je netko značajnije poentirao, a to je da svaka kapitalna investicija donosi nove operativne troškove. Znači, mi ćemo milijardu eura vjerojatno ili više uložiti Republika Hrvatska kroz Ministarstvo znanosti u nekretnine sustava znanosti i visokog obrazovanja u Zagrebu, dominantno sveučilišta u Zagrebu. To proizvodi nove operativne troškove. Dakle, vlasnik tih nekretnina smo mi, ali smo financirani javnim sredstvima. Mi ćemo, procjena onih koji se time bave je da je to 5 do 10% godišnje. Dakle, mi ćemo u sljedećim proračunima trebati ulagati u te nekretnine, očekujući da se ne dogodi s njima ono što smo zatekli sad na početku obnove. I jedan veliki izazov za hrvatski sustav javnog financiranja visokog obrazovanja i znanosti je da značajan, ogroman dio, najveći dio sredstava odlazi na plaće i nema tu prostora za neke značajnije razvojne iskorake. A sad na to je došla još infrastruktura koja realno nije razvojna infrastruktura. Znači ovo je trebalo, nužno je bilo ovo napraviti, ali trebamo razumjeti da to nije osiguralo razvoj. Da, ali još te bolje od zdravstva. U zdravstvu sve ide na plaće i onda nemaju za lijekove. Pa evo, ja bih rekao da je zdravstvo još jasniji primjer koliko je bitno upravljati, koliko je bitno dobro se postaviti, a vezani su te dvije stvari jer javno zdravstveni sustav i javno obrazovni sustav su zapravo nacionalna bogatstva. Mi vidimo što se događa u zdravstvenom sustavu, dakle da zapravo se stvara paralelni, naravno privatna inicijativa postoji i ona treba postojati, to je svakome jasno, ali pitanje je li to optimalni model u kojem sad koegzistiraju hrvatski javni i privatni zdravstveni sustav, pa postavlja se pitanje
kako će to izgledati u visokoobrazovnom sustavu nakon možda nekih nedovoljno ambicioznih odluka u razvoju hrvatskog visokoobrazovnog sustava. To bi bila tema za cijeli novi podcast, privatno i javno. Dakle, da se razumijemo, ja sam zagovornik privatnog visokog obrazovanja ili nemam ništa protiv njega, ali je privatnog visokog obrazovanja, ali javno visoko obrazovanje je nacionalno bogatstvo i mi koji smo profesori javnog sveučilišta u ovom trenutku i na dužnosti čelnika najvažnijih institucija na ovom sveučilištu imamo veliku odgovornost da taj svoj posao radimo najbolje moguće i da sačuvamo te institucije jer su one u slučaju pravnog fakulteta temelj državnih javnih službi, u slučaju naših fakulteta su temelj hrvatskog modernog gospodarstva. I sad, imamo nekih zadnjih 10-15 minuta pa da čujemo što bi to bilo, nekih 5 točaka, što bi se moglo promijeniti u sljedećem mandatu ako vrhovni zapovjednik odluči nešto, biti netko drugi ili bude netko drugi. Da. Pa ja sam zapravo već rekao da je jedna od osnovnih stvari infrastrukturna obnova i to prilično velika. Drugo je prilagodba revoluciji umjetne inteligencije. To je jedna ogromna stvar. Ispravi me ako griješim, ali ja to vidim kao nešto doista ogromno. Čemu mi uopće nismo posvećeni. Ima naravno ljudi koji razmišljaju o tome. Ali mi nismo posvećeni jednoj temi, čak ni ovim vrlo bitnim, disruptivnim. Ali ovako da budemo posvećeni kao sveučilište recimo, ili možda sada ne govorim dalje od toga, u osnovi ne. Tu bismo trebali u vrlo kratkom vremenu mapirati stanje, utvrditi što imamo. Imamo dobri stručnjaka, imamo ljudi koji istražuju teme koje su tu vrlo zanimljive, recimo ta pravna regulacija je isto važna. Ono što sam spomenuo to je pitanje promjene modela upravljanja sveučilištem. To se ne postiže preko noći, tako da netko sad dođe i kaže od sad ćemo malo drugačije, naprosto trebaš cijelu tu opet pravnu infrastrukturu promijeniti, pa je promijeniti ono što je u glavama ljudi. Mislim da je jedna od temeljnih pitanja pravednost među studentima. To dosta rijetko govorimo tu u Hrvatskoj. Postoje brojne skupine studenata koje su ranjive, podzastupljene, ekonomski deprivirane i ako želimo iskoristiti sav intelektualni potencijal zemlje, morali bismo i njih dovesti da mogu ravnopravno se držati i nositi sa ostalim studentima. To je jedna od stvari koje mene jako zanimaju i jako bih htio da se tu posvetimo toj temi. Jedna od važnih tema je otvorena znanost. To je pitanje dostupnosti podataka o, mojem istraživačkom radu ili Vedranovom istraživačkom radu od strane trećih osoba. Zašto? Mi u osnovi, ja ne toliko, ali Vedran bi mogao prijaviti neke patente i tako dalje i to je u redu, onda je zaštićena i tu nema dileme. Ali je pitanje da li sve mora ići u taj sustav patentiranja, licenciranja i tako dalje. U osnovi mi i naša znanstvena djelatnost jesmo javno financirani. I trebali bismo onda barem jedan dio tih naših rezultata otvoriti ne samo našoj javnosti, svima koji to god žele. Dakle, staviti sve naše istraživačke materijale negdje da budu dostupni bilo kome. Znanost je globalna, svjetska i nema nikakvog razloga da ja recimo čuvam neke svoje istraživačke materijale, možda nisu jako zanimljivi, ali svejedno to ne znaš tako dugo dok ne otvoriš.
demokratizaciju i kvalitetu odlučivanja sam isto spomenuo. To na prvi pogled ne djeluje atraktivno kad neko kaže da bi rezultati participativnog upravljanja bili daleko bolji od modela autoritarnog upravljanja. Ako mi jesmo još uvijek u toj kulturi, malo imamo tog prisjećanja. Evo imamo sad Trumpa koji isto A imamo i nove primjere, da, tako da to je uvijek... menadžerski vodi. To je uvijek nekakva vrsta tenzije. Šta će on meni govoriti, ja to znam najbolje. A u osnovi dokazano je na različite načine i puno puta da je demokratsko upravljanje ono košta, ono uzima vrijeme, trebaš argumentirati, trebaš dolaziti do nekih razina odluka, ali tu su odluke onda puno kvalitetnije i oko njih se može postići nekakva veća suglasnost među ključnim akterima. I ta sinergija o kojoj pričamo, i ta sinergija o kojoj pričamo kad iza imamo cilj. toga, ako idemo tim putem, onda nema svih onih opstrukcija na koje smo mi navikli. Znači, netko donese odluku, onda ovi kažu, dobro, imamo i mi način da se borimo. Legnemo na pot i vrištimo kao mala djeca. To nije, mislim, nešto što je naročito dobro. I na neki način sam spomenuo i ovu suradnju s najboljim svjetskim sveučilištima i ne samo s njima. Mislim, suradnja sa najboljima je uvijek dobra da se stekne uvid u to koliko zaostajemo. Kao da mjeriš, jel? Sad idemo trčati sa nekim atletičarima pa ćemo vidjeti koliko zaostajemo. Nećemo to nikad možda postići, ali svako ćemo osvijestiti gdje smo. Pa jesmo li pali na šangajskoj listi, ako se ne varam? Na šangajskoj smo pali za 200 mjesta, znači to se dogodilo sada relativno nedavno. Malo se to spominje, nekako ja uspoređujem Lakušića i Borasa. Borasa bi već razapeli da mu se to dogodilo u mandatu. Sad se niko ne usudi ništa tematizirati zašto se to dogodilo, koji su uzroci. Može li se sveučilište u Zagrebu vratiti natrag, jer puno lakše je naravno padati. To su osnovni zakoni, gravitacija, padaš dolje, ali I da ništa ne radiš, a dići se gore je naravno puno teže. Tako da tu su neki ključni prioriteti. Ono što je isto tako važno možda za spomenuti, što nas pomalo tišti, je ovaj model upravljanja koji je sada uveden za Lakušićevog prvog mandata, gdje je 8 prodekana prorektora dobilo glas. Znači, šta god bilo, rektor je u prednosti pred bilo kim drugim za 8 glasova. Ali čovjek odmah na početka radio na osiguranju drugog mandata. Pa, To su bili prvi potezi. Ja se samo bojim da ne budu samo 2. Šalim se. Mislim da je i tih prorektora, koliko sam ja gledao, i to bi trebalo još malo uštimati, da se to izračunati po količini posla, ali ja mislim da 5 do 6 prorektora može mirne duše obavljati sve ovo što prorektori trebaju obavljati. Sve ostalo na neki način. Mislim da ste upravo izgubili koji glas. Ne? Zašto bi izgubio glas? Pa ovi prorektori koji neće biti prorektori više. Sad tu ne mogu puno utjecati, ti glasovi i onako ne bi bili moji. Okay. Osim toga mislim da je u smislu ove demokratizacije odlučivanja, naime, mi to nikako ne možemo postići sa ovim modelom. Mi moramo imati fleksibilni model pripreme odluka. Naš model pripreme odluka zapravo ne postoji. Odluke se negdje iz nekakve crne rupe najedanput dižu gore, dođu na sjednicu Senata i svi dižemo ruke. Uh-huh. Ali zašto su se te odluke, otkud su se pojavile, kome one idu u prilog, šta će iz toga proizaći, to naprosto nema pripreme. Nema isto tako mogućnosti da se za neke nove teme
angažiraju novi ljudi koji bi se bavili pripremom odluka. Pa mislim, ovo je toliko kruti model i onda doista ispada da je jedan prorektor stručnjak i za šumarstvo, i za pravo, i za javnu upravu, i za sve što god želiš. Da, hoćete reći ono što Einstein rekao, da u stvari ako ne mijenjate način na koji radite, nemojte očekivati drugačiji rezultat. Da, ne. da. Znači očito, ako ostane ovaj model, da ćemo imati slične rezultate. A pogledaj, s druge strane ima toliko kvalitetnih ljudi na sveučilištu koje niko ništa ne pita. Znači, pojavi se neka kriza, neko pitanje, neki izazov i njih niko ne pita, a oni ne mogu doći do toga da ih se pita i imamo tu jednu veliku, jedan kineski zid između onih koji odluke donose i onih koji bi dali vrijedne doprinose u oblikovanju. Žalosno. Ja sam sad, ovo kako smo sve upričali, onda sam jednostavno cijelo vrijeme razmišljam o tome da sveučilište ima, rektorat ima 300 zaposlenih, vi imate 460 na plaći državnoj, pa ajmo usporediti rezultate, mislim, što vi dajete, što oni proizvode, mislim, tu bi se neko isto tako trebao zapitati. Gdje sve ta sredstva odlaze, što u konačnici dobijamo na kraju svega toga. Ali tu ćemo stati, ne. Prošlo je vrijeme, na kraju smo još jedne špice s macanom. Pretplatite se na naš YouTube kanal, gledajte nas i dalje, komentirajte, pišite što vas zanima. Ovo je jedna malo ozbiljnija tema, ja znam da bi vi radio o bračnim stečevinama i porezima i financiranju, ali nekad moramo i ovim temama koje, ako se ne promijene neke stvari, mogu, ko Titanic, ili tako, ićeš neko vrijeme naprijed, ali onda u jednom trenutku nema ni broda, nema ni rezultata. Dakle, vidimo se na špici u sljedeću subotu 10 sati.